Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti mreže TV Split. Redoviti studenti s prebivalištem u Splitsko-dalmatinskoj županiji od sada će vlakom moći besplatno putovati na studij diljem Hrvatske. To im je omogućeno ugovorom kojeg su sklopili Splitsko-dalmatinska županija i Hrvatske željeznice. Potpisivanjem ugovora župana Blaženka Bobana i predsjednika uprave putničkog prijevoza HŽ-a Željka Ukića, svim je studentima iz županije prijevoz do fakulteta u drugoj županiji postao besplatan. Uvjeti su jednostavni, da ste redovni student i da imate prebivalište na području Splitsko-dalmatinske županije. Stvar je vrlo jednostavna. Svaki student će temeljem javnog poziva kojeg će izraditi županija donijeti presliku osobne iskaznice kao dokaz mjesta prebivališta i izjavu sa svog fakulteta da vidimo status samog studenta. Potom je dobiva pametnu karticu od Hrvatskih željeznica i s njom putuje, ona vrijedi 5 godina ili do istog statusa dotičnog studenta. Mjera se odnosi na prijevoz svim vlakovima, i nagibnim i brzim noćnim, a stupa na snagu prvog dana listopada. Isto tako traje do kraja studentske godine, do 15. srpnja. To je jedan model koji se primjenjuje i u drugim europskim zemljama gdje studenti stvarno imaju besplatan prijevoz. Mi smo do sada zaključili ugovore sa 4 županije, ali ne na ovakav način. Te županije su samo u jednom dijelu sufinanciraju, odnosno na jednom dijelu pruga, kako bi sačuvale te pruge i revitalizirali ih, nažalost, da ne bi došlo i do opasnosti od zatvaranja. Ovo je prva županija, Splitsko-dalmatinska, koja se je odlučila na ovakav iskorak, ali kažem u skladu i sa europskom praksom u nekim drugim zemljama. Svaki studentski prijevoz bit će evidentiran i kao takav će biti 100% financiran. 50% plaća županija, 50% HŽ. Do sad je registrirano oko 500 vožnji godišnje na relaciji Split-Zagreb, a ovom mjerom očekuje se da će ih biti bar dvostruko više. Ova bi mjera trebala neke stvari promijeniti, dakle, na bolje. Dakle, prije svega, svi se moramo potruditi i napraviti nekakvi pomak da revitaliziramo željeznički prijevoz i da na neki način ove gužve koje se događaju po našim prometnicama pokušamo smanjiti. Da naprosto studentima omogući se mobilnost, da mogu kvalitetnije putovati, da mogu češće putovati i sigurno da je to jedna od bitnih demografskih mjera u Republici Hrvatskoj za koju se ja nadam da će ih podržati ostale županije u Republici Hrvatskoj. Županija planira za ovo financiranje izdvojiti oko 70.000 kuna. Boban vjeruje kako će studentima mnogo značiti vikend dolazak u Split, koji im je do sada predstavljao veliki financijski izdatak. Vrijedi dodati kako je besplatno putovanje osigurano samo na relaciji do grada matičnog fakulteta, a ne za ostale linije Hrvatskih željeznica. Klis se posljednjih godina turistički itekako razvija. Razlog tomu je revitalizacija Kliške tvrđave, ali i niz drugih projekata koji se provode. Zbog toga će se u Klisu graditi i hotel. 400 metara od Kliške tvrđave u smjeru juga prema Splitu, točnije na lokaciji Greben, trebao bi niknuti prvi kliški hotel. 20.000 četvornih metara rezervirano je za izgradnju hotela koji bi trebao imati 93 sobe, a njegova vrijednost neslužbeno se procjenjuje na 10 milijuna eura. Bez hotela destinacije nema. Trenutno je povećanje noćenja na području općine Klis 52%, povećanje broja posjetitelja Kliške tvrđave oko 60%, unatoč tome što je protekla godina, dakle 2017. prošla godina, bila rekordna. Međutim, bez ovakve jedne investicije mi ne možemo govoriti o kvalitetnom razvoju i zato smo pokrenuli prije pola godine izradu 3D projekcije. Hotel svojim tlocrtom podsjeća na Klišku tvrđavu, a zamišljen je tako da se uklopi u okoliš kako bi se očuvala vizura Klisa. Ovo što vidite, ova velika tri objekta, to je zapravo simulacija koja pokazuje jednu usporedbu s Kliškom tvrđavom, jer je Kliška tvrđava tako napravljena da ima tri ulaza i na taj način se je htjelo ovdje kaskadnim oblikom ući u prostor bez da se bojama ili bilo čim drugim da odudara od onog ambijenta na kojem je to sve skupa i predviđeno. Pošto je na području, po našem prostornom planu moguća izgrađenost 30%, postoji mogućnost da se iza samog hotela sa njegove sjeverne strane
naprave dodatni smještajni kapaciteti, odnosno 10 vila. Nakon izgradnje hotela otvorit će se najmanje 60 radnih mjesta, a općina Klis ovim projektom mogla bi zaraditi od komunalnog doprinosa više od 5 milijuna kuna. Ovom investicijom, tvrde, svi su na dobitku. Ovo je jedna priča koja će nam u konačnici i kroz prodaju zemljišta, i kroz komunalni doprinos, i kroz komunalnu naknadu donijeti kvalitetan prihod općini Klis i dugoročno u ovakvom objektu bi trebalo raditi oko 60 djelatnika, što je za naše područje od 5000 stanovnika vrhunska stvar. Općina Klis izradom idejnog rješenja i 3D simulacijom zadala je uvjete gradnje. Sljedeći korak je objavljivanje projekta u službenim katalozima Republike Hrvatske, koji će ovu investiciju predstaviti svim potencijalnim investitorima i dati im mogućnost da dođu ovdje i da od nas kao lokalne samouprave imaju podršku temeljem ovog idejnog rješenja. Biće cijena naravno ključni čimbenik, znači po kojoj će se prodavati sama lokacija, ali će i brzina izgradnje sigurno biti jedan od uvjeta natječaja, što ćemo uvjetovati nekim bianco zadužnicama. Ne želimo da nam se dogodi da neko napravi grube radove, a da se hotel svakako nikad ne završi. Izgradnja hotela je idealno rješenje za općinu Klis, koja se bori sa sve većim brojem turista. Turizam kao takav, kao nekakva gospodarska grana koja je dominantna u Republici Hrvatskoj, dogodila se i općini Klis. Međutim, naša prednost je bila u tome što smo krenuli od početka. Dakle, od nekakve nule s razvojem destinacije i sa mogućnošću da kroz prostorno planiranje i kroz dinamiku razvoja točno utvrdimo što zapravo želimo i to rasporedimo po određenim godinama, da znamo kad će se što događati, da ne stvorimo sukob razvoja općine Klis, razvoja turizma sa životom lokalnog stanovništva. Općina Klis u planu ima i brojne druge projekte, kao što su izgradnja interpretacijskog centra i revitalizacija Kliške tvrđave, koja je nakon 500 godina vraćena Klisu pod upravljanje. Biti poduzetnikom nije lako, pogotovo ne u Hrvatskoj. Ipak, postoje faktori koji podupiru poduzetnički duh u skladu sa suvremenim načinom rada i života. Jedan od njih su i coworking prostori, a mi smo posjetili jedan takav u Zadarskoj županiji. Mijenja se vrijeme, mijenjaju se i poslovi, tako i način na koji ih obavljamo. Coworking kao koncept rada kod nas još uvijek nije toliko poznat i jasan. Ipak, za mnoge koji su zaplovili poduzetničkim i freelancerskim vodama, coworking je sastavni dio svakodnevice. Coworking je prije svega prostor koji osigurava poslovnu infrastrukturu svojim korisnicima, nezavisnim poduzetnicima koji obavljaju različite samostalne djelatnosti i upravo naši korisnici su čine coworking zajednicu koja je osnovni element coworking koncepta. Coin Coworking kao jedini takav prostor u Zadarskoj županiji uskoro slavi svoj treći rođendan. Otvoren je 2015. godine, a njegova je realizacija sufinancirana sredstvima iz Europske unije. Korisnici na raspolaganju imaju nekoliko tipova radnih prostora, a unajmiti se može samo radno mjesto, ne i cijeli ured. Najviše je korisnika iz IT područja, no ima ih različitih struka, od marketinga preko videoprodukcije do arhitekture. Imali smo više od 150 različitih korisnika, osim stalnih korisnika kojih je trenutno oko 26. Prostor koriste i stranci koji tijekom ljetne sezone posjećuju naš grad i upravo u Coinu nalaze sve ono što im je potrebno za obavljanje njihovih poslova. Coin koristim nešto više od godinu dana, odnosno sad već skoro godinu i pol. Jako mi se sviđa prostor, mislim da je za rad vrlo ugodan, što je dobro jer je onako atmosfera nekako ležerna, opet produktivna. Isto tako, već sam imala dosta situacija u kojima sam se umrežila sa već postojećim korisnicima za nekakvu poslovnu suradnju, isto tako za nekakvu razmjenu iskustava, događanja koja se ovdje organiziraju znaju biti jako korisna. Ugodna radna atmosfera,
lijepo uređen prostor sa kuhinjom, sanitarijama te mjestom za druženje, ali i pristupačne cijene korištenja prostora samo su neki od razloga zbog kojih je Coin omiljeno mjesto za rad mnogim poduzetnicima. 300-tinjak najmlađih školaraca i ove godine sudjelovalo u akciji Sigurno u školu, koju Hrvatski autoklub početkom nove školske godine provodi s policijom. Akcija Sigurno u školu sa hakom veže se svake godine za početak školske godine. Prometnice grada tada su bogatije za još jednu novu generaciju djece, koja postaju najnoviji sudionici u prometu. I to samostalni. Akcijom se želi animirati javnost, ali i ponoviti pravila ponašanja u prometu za sve sudionike. Provest ćemo jednu preventivnu aktivnost gdje želimo na neki način još jednom osvijestiti naše sugrađane o pravilnom ponašanju u prometu, a osobito uzimajući činjenicu da je počela škola i da je veliki broj učenika na cestama, većina je njih pješaci. Evo, kako se ne bi dogodile nekakve tragedije, evo sami se svjedoci da svaki dan događaju prometne nesreće, nažalost, gdje ljudi stradavaju. Akcija je na rivi jutros okupila hakovce, prometne policajce i zajednicu tehničke kulture. Ovi potonji bili su ruku na srce ipak djeci najzanimljiviji. Robotika i izrezivanje automobila ipak su zanimljiviji od učenja pravila. To je jako zanimljivo zato što je kreativno, djeca vole kreativnost, vole da se nešto događa, vole, jako su zanimljive stvari, zapravo modeliranje, evo sad trenutno se neko modeliranje, neko auto iscrtavaju, pa zatim imaju robotike, imaju robotike, imaju semafor tu i tako. Hakovci su osim promo materijala djecu opskrbili reflektirajućim prslucima. Njih, objašnjavaju nam, ne trebaju uvijek nositi, no ukoliko je put do škole imalo kompliciraniji, ne bi bilo na odmet. Svake školske godine znate i sami da je povećan broj djece na cesti, povećan je broj prometnih nesreća, nažalost, tako da ovom akcijom nekako pokušavamo animirati, pozvati vozače, roditelje i sve ostale na povećan oprez u prometu, na korištenje sigurnosnog pojasa i da svi skupa pripazimo našu djecu. Oko 300 djece u pratnji učiteljica ponovilo je gradivo iz ponašanja na prometnicama. Svi su redom znali da se treba gledati lijevo i desno, pa opet lijevo, i da je najopasnije istrčavati na cestu za loptom ili nekom drugom igračkom. Iz policije imaju još savjeta za djecu i roditelje. Znači, bilo to na pješačkom prijelazu ili van pješačkog prijelaza, mi uvijek ponavljamo onu radnju sa tri radnje uključene u sebi. To je uvijek pogledat najprije lijevo, pa desno, i onda što je najbitnija stvar, još jednom lijevo. To još jednom lijevo može spasiti doslovno život. Apeliram uvijek na roditelje u situaciji kada šetaju od kuće do škole da prođu sa svojom djecom, da ih upozore na opasna mjesta na cesti, da im objasne potencijalne opasnosti. Na vozače apeliramo da nervozu ostave doma. Kad vide grupu djece, pogotovo u blizini škola, vrtića, igrališta i tako dalje, da povećaju oprez. Obično kada morate koristiti zvučni znak upozorenja, odnosno sirenu, već je prekasno u nekakvim situacijama. U Splitu je u klupe prije dva dana sjelo 1672 prvašića. To su nove 1672 opasnosti, jer djeca su razigrana, nesmotrena i nesvjesna opasnosti. Ovakve akcije za svaku su pohvalu, kao i hakove škole s poligonom. No najvažniji dio odgoja ponašanja na cestama svakako dolazi od doma. Pa je najveća uloga u edukaciji bila i ostala ona roditeljska. Prostorne i zvučne instalacije te video radovi koji problematiziraju bolesti suvremenog društva, neravnopravnu podjelu bogatstva i moći, manipulaciju masovnih medija i zlouporabu suvremenih tehnologija koje postaju sredstvo kontrole slobodne volje, ukratko su sadržaj izložbe Tomislava Brajnovića u Splitskoj galeriji umjetnina. Izložba nosi naziv Direktna veza. Jeste li se ikada zapitali o istinitosti onoga što čitamo? Imamo li zaista slobodu u kreiranju vlastite misli i je li ona utemeljena na istinitim saznanjima? Odgovore na pitanja donosi nam Tomislav Brajnović u svojoj izložbi u Galeriji umjetnina u Splitu. Ovo je prvo samostalno predstavljanje Tomislava Brajnovića u Splitu. Iako je on aktivan na umjetničkoj sceni još od 90. godina. Inače je izložba organizirana u suradnji s Muzejem suvremene umjetnosti u Zagrebu, gdje je bila postavljena u 6. mjesecu. Ovdje smo je, dakle, zbog prostornih ograničenja ipak u malo suženom formatu predstavili, ali donosi one najosnovnije ideje koje Brajnović želi prenijeti. Radi se o autoru umjetniku koji se bavi kritikom suvremenog društva, obuhvaća društvene, političke i ekonomske teme.
Ovoga puta se skoncentrirao na utjecaj koji digitalni mediji i nekako masovno društvo ima na pojedinca, odnosno na njegovu slobodnu volju. Njegova teza i sam naziv izložbe je preuzet od slovenskog filozofa Slavoja Žižeka, gdje on u principu direktnu vezu postavlja između ljudskog mozga i digitalnog svijeta, pri čemu naravno u takvoj jednoj konstelaciji Brajnović smatra da je čovjek previše izložen manipulaciji preko digitalnih medija. Pojam slobodne volje je problematičan, jer koliko god suvremeni čovjek mislio da ima izbora, pitanje se postavlja na osnovi kakvih informacija on donosi taj slobodni izbor. U tom jednom segmentu Brajnović problematizira tu temu kroz videoradove, kroz prostorne instalacije. Isto tako veliki dio njegovog rada se može pratiti i kroz njegov Facebook profil. Jer ono što je zanimljivo, on kritizira suvremene medije i digitalne platforme, ali ih istovremeno koristi da bi radio, u principu koristio strategiju tih medija i nekako radio određene manipulacije i sam. Među radovima predstavljen je i dokumentarni intervju koji su vodili Assange, Žižek i Horovic. Raspravljaju o ratovima, njegovim uzrocima i stanju čovječanstva. Ovdje recimo Brajnović ubacuje sebe, dakle hakira taj razgovor i ubacuje sebe, gdje on onda u taj razgovor unosi teme slobodne volje, Boga, ljubavi, istine, nešto što smatra da je bitno. Istovremeno se u prostorijama galerije održava još jedna izložba društvene kritičke tematike. Sretna okolnost se dogodila da je u isto vrijeme postavljena izložba u drugom našem izložbenom prostoru autora Marijana Molnara, koji je autor starije generacije, također vrlo kritički promatra društvo, i tamo recimo se može vidjeti u kojim formama se to radilo od kasnih 70. godina do danas, dokad je on još uvijek aktivan. A Galerija umjetnina svojim programima nastoji nekako pokriti sve aktualne teme u umjetnosti i u društvu, pa je onda ovo jedan dobar primjer u principu kako umjetnost može biti jedan vrlo značajan, neraskidiv dio života. Zanima li vas ne samo umjetnost, već i društveno-socijalna problematika? Ovo je definitivno mjesec za vas u Galeriji umjetnina. Imate jedinstvenu priliku razgledati novitete od kritičke i konceptualne umjetnosti u svom gradu. Evo nas i u sportskim minutama. Svakom novom školskom godinom započnu i upisi u sportske klubove, pa tako nove šampione i šampionke upisuje splitski rugby klub Nada. Najtrofejniji i najuspješniji rugby klub u Splitu i ovom dijelu Europe, početkom još jedne školske godine, vrši upise novih članova u svijet rugbija. Počinjemo od najmlađih sa sportskim rugby vrtićom od 4 godine, pa dalje oni tu rade neke osnove, znači funkcionalne motoričkih sposobnosti, poboljšanja istih. Ta djeca, kako su sada sve više zaokupljeni ekranima, tako im je potrebno to kretanja. Mi smo tu na starom placu, na travi, na otvorenom, i svako dijete koje dođe sigurno će imati benefit od toga. Upisati se mogu sva djeca od 4. godine starosti. Taj program za najmlađe u biti su osnove kretanja i gibanja. Normalno, to je osnova za svaki sport, odnosno za zdrav život. Ako se djeca ne kreću, sigurno neće biti zdrava, bit će problema što se tiče mišićno-koštanih sustava, znači da je potrebno da ta djeca se gibaju, i oni dođu 3 puta tjedno, za sada treniraju, uživaju, većina je baziran trening na igri, znači da oni sami uživaju, nema smisla djeci davati neke zadatke ako oni ne guštaju u tome. Pa najmlađi ti treniraju ponedjeljkom, utorkom i četvrtkom u 5:15 do 6, znači 45 minuta, toliko oni mogu imati te koncentracije, i to je za njih sasvim dovoljno. To je popodnevni, a kroz jutro, ako im je slučajno škola, onda imaju 9 sati u istim danima. Također, upisati se mogu i oni do 14. godine starosti, te odmah započeti trenirati u svijetu ragbija, odnosno i srednjoškolci do 16. godine ukoliko imaju prethodno stečenog iskustva u srodnim sportovima. Ovi stariji
već od 8 godina, 10, 12, oni počinju sa nekim natjecanjima, ovdje u Dalmaciji, prvenstvo Dalmacije sa regionalnim klubovima, a u 14, znači do 14, 16, 18 godina isto tako ovi u Hrvatskoj nastupaju, prvenstvo Hrvatske, Kup Hrvatske, naravno kao naši i seniori. Poželjno bi bilo da dođu, naravno, djeca od 8, 10, 12 godina se upišu u ragbi, međutim mi primamo i starije ove od 14 do 16 godina, a pogotovo ako su bili u nekom sličnom sportu, uvijek su dobro došli i mislim da mogu naći svoje mjesto i da će uživati i steći tu prijateljstva za cijeli život. Ragbi je sport koji je također popularan među ženskom populacijom, što dokazuje jako velik broj upisanih djevojaka, među kojima su brojne uspješne igračice s 10 ili više godina iskustva igranja u klubu kao i u reprezentaciji. Također vršimo upis i curica isto u tom sportskom vrtiću i svim kategorijama i poželjno recimo sa 16-17 godina, pogotovo isto ako se bavi neki sport, da dođu kod nas igrati i uključi se u tako pomalo u seniorsku momčad. Cure igraju ragbi 7 i tu smo prvaci Hrvatske, isto tako i regionalne lige. Mislim da će proputovati dosta, isto tako steći prijateljice i prijatelje za cijeli život i naučit će se nekim osnovnim ljudskim vrijednostima osim samog sporta. Sad početkom ove školske godine već imamo tu dosta upita, dosta upisa i vjerujem sad kad počne škola da će biti toga još i više. Naravno, govorim, svi su dobrodošli i brzi i spori i mršavi, debeli, visoki, mali, znači svi, ragbi je sport za sve i svi su dobrodošli, dođite, probajte. A s obzirom da se radi o sportu koji je za sve, s jako dobrom univerzalnom podlogom sportske rekreacije za one najmlađe, ovo je odlična prilika za svu djecu koja imaju želju baviti se sportom, bez obzira ako još nemaju jasno definiran cilj kojim se sportom žele baviti. Zaputite se sa svojim mališanima do terena na Starom placu i pružite im priliku da se na temeljit način iskušaju u svijetu sporta. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bile su ovo vijesti Mreže TV Split. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam se obratite putem naše e-mail adrese. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Ostanite još malo s nama, slijedi vremenska prognoza.